tegle s cvijećem uljepšat će svaki prostor i unijeti mu živost. Mogu biti raznih dimenzija, oblika i boja, pa su mogućnosti za njihovu izradu nebrojene. Kako napraviti jednu neobičnu, pokazat ćemo vam u prilogu koji slijedi. Biljke su doista najbolja dekoracija doma. Pravi zaljubljenici reći će da ih nikada ne može biti previše. Stavljamo ih u vaze, čupove, tegle. Kreativniji će uvijek naći način kako svoj prostor učiniti još posebnijim. Iako je cvijeće samo po sebi dovoljan ukras, nije na odmet poigrati se načinom sadnje, pogotovo kada se radi o vanjskom prostoru. Jedan od primjera je ukras koji ćemo danas izraditi, a koji će zasigurno uljepšati vaš vrt ili terasu. Sve potrebno za izradu ove neobične tegle potražili smo u Bauhausu. Koristit ćemo plastičnu cijev za odvod, koljena i gume za odvod u dvije veličine, karton, razno bilje, zemlju, boju u spreju. Od alata će nam biti potrebna ubodna pila i bušilica. Prvo zacrtamo pozicije u koje ćemo staviti koljena. Na tim ćemo mjestima posaditi odabrano cvijeće. Nakon što smo izrezali rupe i obradili rubove, stavljamo gumu i montiramo koljeno. Pozicije koljena odredite po želji. Sada je na redu bojanje. Mi smo se odlučili za narančastu, a vi odaberite boju prema vašim željama, a možete je primjerice uskladiti s cvijećem koje ćete posaditi. Jedino što vam još preostaje je da u vrtu pronađete poziciju na kojoj će se ovaj ukras najbolje istaknuti. Sve potrebne informacije za izradu ovakvog ukrasa potražite na portalu InDesign.hr.